Dobar dan, danas ćemo vidjeti kako jednostavno i brzo izraditi biocenometar za ekološka istraživanja u školi. Kao što vidimo, potrebni su nam bušilica, vijci s leptir maticama, čavlići, mali čekić, tanko uže, odnosno špaga, negdje oko 24 metra i 4 letvice duljine 1 metar i 4 cm. Širina i debljina zaista nisu jako bitni, bitno je da ne budu pretanke, odnosno preuske. Debljinu svrdla odredite prema debljini vika. Potrebno vam je nešto deblje svrdlo. Svrdlo bi bilo dobro, odnosno idealno svrdlo za drvo, ali ga trenutno nemam pa koristim obično svrdlo za metal uz malo više pažnje. I sada ćemo povezati letvice da bismo dobili pravokutnik, a nakon toga ćemo zabiti čavliće koji će omogućiti postavljanje užeta da bismo dobili kvadratne decimetre.
letice moguće i izrezati kako bi bolje odgovarale, ali nije neophodno. Ja nisam zategnuo do kraja, ali početni dio je spreman. Sada možemo izmjeriti mjesta za čamić. Da bismo ispravno zabili čamiće, potrebno je na svakih 10 cm označiti mjesto za čamić. Nakon čega je lagano zabijemo u sredinu letice. Čamići moraju viriti van kako bismo oko njih mogli pomoći uže odnosno škole.
I isto ću ponoviti i sa iduće dvije letvice. Nakon što sam zabio sve čavliće, mogu početi vezati uže. Nisam snimio zabijanje na druge dvije letvice, jer ste tijekom zabijanja na prve dvije dobili predodžbu o trajanju. Zavežem špagu, odnosno uže, za prvi čavlić. I povezujem čavliće. Dakle, ovaj dio pripreme se u stvari radi na samom terenu, budući da ćete biocenometar tamo isklapati, tako da je on već gotov. Budući da sad znam dimenziju špage koja mi točno treba, na kraju učeta ću napraviti omčicu, a mogu i zarezati. Evo. I običan alat je